Poštovani slušatelji, pozdravljam vas s najnovim brojem Hrvatskog glasnika u ruci, tiskanim glasilom medijskog centra Croatica. Što donosi najnoviji broj tjednika Hrvata u Mađarskoj saznaćete u narednim minutama. Na sjednici Hrvatskog sabora raspravljalo se o godišnjem izvješću o provedbi strategije i zakona o odnosima Republike Hrvatske s Hrvatima izvan Republike Hrvatske za 2019. godinu. Izvješće je predsjedniku Hrvatskog sabora u skladu s odredbom članka 15 zakona o odnosima Republike Hrvatske s Hrvatima izvan Republike Hrvatske dostavio Središnji državni ured za Hrvate izvan Republike Hrvatske. Više u redovitoj tjednoj kolumni vaše urednice. Čuvajmo izvorne govore, bogatstvo hrvatskoga jezika, naslov je tjednog komentara iz pera Stipana Balatinca. Donosimo opsežnu reportažu za prve samostalne spomen svećanosti u čas hrvatskog mučenika Ivana Blaževića. Zbog protuepidemijskih mjera od listopada prošle godine zatvorene su sve kulturne ustanove, među njima i knjižnice. Tako je i u gradskoj knjižnici u Baji koji posjeduje Fond hrvatskih knjiga. Još krajem studenoga prošle godine putem Zoom aplikacije u osnovnoj školi Josipa Kozarca u Slatini održana je početna konferencija projekta prekogranične suradnje. Projekt TAMBED će u sklopu programa suradnje provoditi kao glavni partneri osnovna škola Josipa Kozarca, dok su joj partneri sveučilište u Pečuhu i osnovna škola Voćin. U Hrvatskoj je 2021. godina proglašena godinom čitanja. Za ljubitelje čitanja i svoje kućne knjižnice Kristina Goher preporučuje nam dvije pjesničke zbirke. Zbirku Marije Filip Huljev Čuvam te i zbirku njenog pokojnog supruga Ivana Huljeva Put do tebe. Knjige su objavljene u nakladi izdavačke kuće Croatica. Operni pjevač europske slave Ferenc Xaver Steger ili ti Franjo Stazić Vatroslava Lisinskog upoznao je u Zagrebu kada je imao 20 godina. Nakon uspješne trodesetljetne karijere tijekom koje je pjevao sve uloge tenora, 1874. godine se povukao u rodnu Senandriju, gdje je preminuo 1. ožujka 1911. godine. Sve o Hrvatu iz Senandrije, Franji Staziću, možete saznati na stranicama vašega tjednika. Ameriku sanjati, 40 godina od avanturističkog disidiranja 23. veljače 1981. godine su nestali četiri dječaka, Petar Meršić, Lajoš Jani, Jožef Soldatić i Štefan Jurašić. Oni danas žive u Americi. Martinački župnik Ilija Čuzdi nakon što su krajem ožujka skinute skele s Martinačke crkve iste postavlja na Lukoviškoj, gdje će uskoro početi promjena krova i krovišta. Prema riječima predsjednice Hrvatske samouprave Lukovišća, samouprava je krajem 2019. godine za obnovu krovišta od državnog tajništva za odnose s vjerskim zajednicama i narodnostima ureda predsjednika dobila 20 milijuna forinti. Pomorsko selo Sumarton uvijek je bilo ponosno na svoje nasljeđe svetog Martina. Nedvojbeno je da je selo, kasnije Sumarton, nazvano po tom svecu. Selo je 60. godina prošlog stoljeća brojilo više od 1200 žitelja. 1990. godine samo 1000 žitelja ima u selu, a danas tek nešto više od 800. U Sumartonu se na posljednjem popisu stanovništva kao pripadnici hrvatske narodnosti izjasnilo 41% stanovnika. Na čelu sela je mladi načelnik Jožef Mihović, čije ime odaje hrvatsko podrijetlo, međutim ne govori hrvatski jezik, iako od svog rođenja živi u Sumartonu. Načelnik na hrvatske vrijednosti sada već gleda drugačije i žao mu je što je zanemario jezik, jer smatra da na pograničnom području poznavanje jezika predstavlja veliku vrijednost. Poštovani slušatelji, slijedite platforme medijskog centra Croatica, pretplatite se na Hrvatski glasnik kako bi tjedni Hrvata u Mađarskoj bio s vama u vašem hrvatskom domu. Pozivamo vas u cjelodnevni program Internet Radija Croatica. Slijedite našu video platformu TV Croatica. Pratite medijske platforme.